1995. godine na današnji dan nije bilo mnogo medija koji su izvijestili o tome što se dogodilo u Varivodu. Ali jedan medij jeste izvijestio na ponos toj medijskoj kući, na ponos novinarki koja je odradila profesionalno svoj posao i posvjedočila o zločinu koji se dogodio u ovom selu prema ljudima koji su vjerovali da drugi ljudi će se odnositi prema njima onako kako bi se odnosili prema sebi ukoliko su bez grijeha, ukoliko nisu počinili neku strašnu nepravdu kao što je ubojstvo ili kao što je nanešenje teških tjelesnih ozljeda ili poticanje na mržnju i na rat. A ovih 7 Berića zajedno sa Dukićem i Pokrajcem zbog svoje pozne dobi i zbog svojeg osjećaja da su ljudi koji drugima nisu počinili ništa, zbog čega bi ih netko trebao kažnjavati ili zbog čega bi neko trebao posezati za onim što pripada samo ovlaštenim izricateljima kazni, bilo da je riječ o Božjem ili ljudskom sudu. Ti ljudi su ostali u svojim kućama i kao što reče vladika Nikodim, imali su na svojim kućama ovakva bijela platna. Koja su trebala biti znak mira, odsustva spremnosti na bilo koju agresiju prema onome koji može ući u njihovo dvorište ili pokucati na njihova vrata. Znak da su u njima ljudska čeljad i da ako netko, kao što je to čini, kao što se masovno činilo, krene paliti kuće, zna da u tim kućama žive ljudi. Ništa im od toga nije pomoglo. Zato što oni koji su ušli u njihova dvorišta nisu došli ni sa kakvim dobrim namjerama, nego su došli da bi ubijali, pljačkali i palili. Kao što su ubijali, pljačkali i palili danima i nekoliko godina nakon Oluje. Na sjednici Vlade Republike Hrvatske te godine, nakon što se ovaj zločin dogodio, tadašnji ministar unutrašnjih poslova izvijestio je Vladu i predsjednika Vlade, stoji u zapisniku sa te sjednice, da je ovdje u Varivodama ubijeno 9 ljudi. Da su ti ljudi mahom starije životne dobi i da su svi ubijeni vatrenim oružjem. Tako piše i tako stoji u zapisniku kako je izgovorio tadašnji ministar unutrašnjih poslova. Dovoljno zato da nadležne sudske institucije, da nadležni istražni organi pokrenu postupke bez rezervi, bez zadrške i odlučno. Jer uzeti 9 ljudskih života, opljačkati i zapaliti u uređenoj državi, u državi koja želi poštivati
građanska i ljudska prava, nije moguće. I neki ljudi doista jesu bili optuženi, ali optužba nikad nije bila izrečena. Presuda nikada nije iskazana i ovaj zločin je ostao nekažnjen. Hoće li? Mi to ne znamo. Da li bismo htjeli da bude kažnjen? Htjeli bismo. Kao i svaki drugi. Bilo prema Srbima ili Hrvatima. Bilo prema Bošnjacima ili nekim četvrtim. U ratu kroz koji smo prošli kao narodi nakon raspada zajedničke zemlje. Tako bi trebalo biti. Tako bi svaki časan vojnik, svaki časan državni dužnosnik, svaki časan policajac, sudac i političar trebao reći, suditi i govoriti, kao što ja govorim sa ovoga mjesta danas. I stiditi se zločina koje je netko počinio u ime naroda kojem pripadam. I nikada ne poticati mržnju prema drugima zato što je netko počinio zločin prema tvome narodu. Nikada. Nikada ne manipulirati tim zločinima i huškati druge ljude nedužne zbog toga što je netko iz redova tvoga naroda ili u ime tvoga naroda počinio zločin. No, na današnji dan ne smijemo zaboraviti ni mjesta, ni zločine koji su se dogodili 5. augusta ili 6. augusta, kao što su se dogodili u Gruborima, kao što se dogodilo u Golubiću, kao što se dogodilo u Uzdolju, kao što se dogodilo u Gošiću i kao što se dogodilo u Mokrom polju. O Varivodama se govori i neki su ljudi barem trebali biti procesuirani. Ko je taj sud i koji su to sudci koji nisu odradili svoj posao? Nije naše da pitamo, ali naše jeste da pitamo hoće li itko se zapitati da li su ti ljudi u Gruborima za koje se učinilo toliko da ne budu kažnjeni počinioci toga zločina, da se dobar dio državnog aparata, dobar dio nevladinih organizacija i drugih udruženja potrudio da taj zločin bude nekažnjen, premda se dogodio pred očima Ujedinjenih nacija. Govorim to zbog toga što su to dva mjesta za koja se zna i za Grubore i za Varivode, za Mokro polje, za Golubić, za Uzdolje, kao i za brojna druga mjesta zločina počinjenih tokom Oluje se uglavnom ne zna i o njima se ne govori i o njima se šuti i oni kao da nisu počinjeni. Želim još nešto reći. S obzirom na to što se govori i čini proteklih dana i tjedana. Proteklih dana i tjedana se nas, stranku koje pripadam ja i jedan dio ljudi koji su ovdje okupljeni, optužuje da sprečavamo sudske i policijske vlasti da učine ono što je nužno da bi se istražili zločini počinjeni prema pripadnicima nama bratskog hrvatskog naroda od strane pripadnika srpske
srpskog naroda ili nekog drugog naroda. I da to činimo posebno kad je posrijedi grad Vukovar i njegova okolica. Ovdje i sa ovoga mjesta želim kazati da nikada ni stranka kojoj pripadam, ni institucije kojima pripadam druge vrste nisu činile ništa da uvjere bilo koga od državnih vlasti da se ne procesuira one koji su odgovorni za zločine počinjene bilo u Vukovaru, bilo gdje drugdje. Ali jesmo činili i činit ćemo. I danas i sutra i sve dok nas bude bilo. Da učinimo sve da se pravosuđe ne koristi kao sredstvo etničkog progona, kao što se koristilo godinama. Da se pravosuđe ne koristi kao sredstvo za sprečavanje povratka, kao što se koristilo godinama. Neselektivno i prema ljudima koji ničim nisu trebali biti ne samo osumnjičeni, nego nisu trebali, ne samo optuženi, nego nisu trebali biti osumnjičeni. Ali jesmo zato da svi oni koji su osuđeni svoje kazne odsluže, a jesu osuđeni. Svi oni koji još trebaju biti osuđeni, a nisu, neka budu osuđeni. Ali neka to uključi i neka se u to uključe i zločini počinjeni kao što je ovo mjesto. I kao što su mjesta čija sam imena izgovorio, ponovit ću: Uzdolje, Grubori, Golubić, Gošić, Mokropolje i ove Varivode. I brojna druga mjesta. To je, kao što reče Vesna Teršelić, pravda. Ostalo je jednostrana pravda. Do sada je samo jedan zločin, i to onaj u Prokljanu, završio sa presudom prema počiniocu kazne ubojstva jednoga bračnog para. Drugi ne. Drugi ne. Da mi imamo u rukama pravosuđe, državno odvjetništvo ili policiju kao što nas optužuju, to bi sigurno bilo drugačije. A budući da mi to nemamo, a i ne želimo ni imati, mi imamo samo moralnu obavezu da govorimo ovo što govorimo danas na ovom mjestu i u ovoj prilici. Drugo što želim reći jeste da ljudi koji bi trebali svjedočiti o tome da su se zločini počinili, da oni navodno skrivaju svjedočanstva i da one nisu spremni pomoći pravdi. Spomenuo sam Grubore. Koliko je vremena trebalo i koliko je napora učinjeno da nitko ne odgovara za Grubore. Koliko je javnih protesta bilo organizirano da ljudi koji su bili osumnjičeni ne budu sankcionirani. Bezbroj. Da li je to itko uradio od 1995. na ovamo iz redova srpske zajednice? Nevladinih organizacija koji traže univerzalnu pravdu? Nije. Da li mi to tražimo ovdje okupljeni? Ne tražimo. I nikada tražiti nećemo. Jer premještati leševe kao što je učinjeno u slučaju Paulinog dvora kraj Osijeka u Gospić da bi se zametnuli tragovi zločina, to je skrivanje. Govoriti da nije bilo
zapisnika o tome kako su se izvodile pojedine vojne akcije zato da neki ljudi ne bi odgovarali. To je skrivanje. Mi ništa tako ne činimo, niti nam naš moralni osjećaj dopušta, niti mislimo da je itko vrijedan toga da se to čini. Nema tog državnog interesa, nema tog narodnog interesa, nema tog stranačkog ili političkog interesa koji bismo mi dopustili za tu vrstu posrnuća. Valjda ga je bilo dovoljno u ovih 5 ratnih godina. Kome nije, nek se nosi s tim. Nama je bilo i previše. Na kraju želim kazati možda netko zna tko su počinioci ovdje ovoga zločina. Možda ih netko i sreće. Ako ne od vas, onda od njihovih susjeda. Ali mi nikada nećemo reći da ovim krajem, našim mjestima, našim Kninom, Šibenikom šeću ubice. Ako ima takvih i kad ih ima, neka to utvrde onima kojima je to posao. To nećemo reći ni u Vukovaru. Unatoč neprocesuiranim zločinima prema Srbima neposredno pred izbijanje sukoba. Nikad to nećemo reći. Jer bismo tada učinili ono što bi predstavljalo grijeh i štetu koju ne smijemo ponijeti, počiniti. A to je narušiti odnose između ljudi s kojima treba graditi mir, s kojima treba graditi povjerenje, s kojima treba gledati kako praštati za griješne misli, za griješne riječi i za veće grijehove kao što su zločini protiv čovjeka. A vama ovdje okupljenim kao i svima drugima želim kazati samo jedno. Nemojte se bojati. Bojite se svojih grijehova. A tuđih grijehova neka se boje oni koji misle da ih ne čine ili koji misle da kazne nema. Neka je vječni pomen ovdje mučki ubijenim mještanima Varivoda i svih drugih naselja koje sam spomenuo u razdoblju Oluje i nakon nje.